Na konferenciju za medije Radničke fronte sa mnom je Denis Geto, sindikalist HEP-a, inače inženjer i član Radničke fronte. Ovu konferenciju za medije smo sazvali kako bismo o HEP-u porazgovarali na malo drugačiji način. Naime, iz ove situacije koju smo svjedočili, dakle, ogromne afere u HEP-u i izvlačenja milijuna eura, vidimo da bi neki htjeli se zadovoljiti rješenjima koja su, da tako skratim, skidanje glava. Jel? Ono što mi želimo upozoriti da smo i informacije o onom što se zbivalo u HEP-u dobili od jedne frakcije kapitala, to je stranka Most, koja je izuzetno detaljne informacije imala o tome što se zapravo zbilo i da im na tome svakako zahvaljujemo, ali da želimo upozoriti da je ovdje riječ o frakcijama kapitala i borbi između frakcija kapitala. Ono što mi kao zastupnici i zastupnice, kao političke stranke koje su predstavnici u parlamentu ovog naroda želimo naglasiti je da je naša zadaća puno šire i konceptualno postaviti pitanje kako je do ovog došlo i na koji način riješiti problem i ustrojiti sustav da sutra kada se bez prigovora makne Barbarić ili bilo ko iz HEP-a, HROTE-a i drugih regulatornih agencija, ne zbije ista situacija, ne desi ista stvar koju smo i ovdje imali. Jer imamo dva scenarija. Jedan je scenarij da je neko izdao, da tako kažemo, dojavio PPD-u da će profitirati u ovoj situaciji i tada je stvar jednostavna, mislim, tog treba smijeniti. No, kako vrijeme prolazi, sve jasnije da se diskurs koji se nameće može skratiti u onu mir, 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 niko nije kriv i da se loptica prebacuje s jedne adrese na drugu adresu i da se pokušava stvoriti dojam da nitko nije kriv. U tome ima i nešto istine. Ono što mi ovdje želimo naglasiti je da je problem strukturalan. Način postavljanja uprave HEP-a je takav da ne omogućava postavljanje kvalitetnih ljudi koji će tamo raditi u interesu te društvene većine koju bi trebali štititi i koje bi trebali služiti. Tako da ćemo, dakle, kao Radnička fronta predložiti i opoziciji da do jeseni izmijenimo i zakone i upozorimo na one uredbe koje su omogućile upravo to. Omogućile su da u upravi HEP-a, i o tome će nešto više Denis govoriti, sjede ljudi koji su potpuno, dakle, nestručni da vode tako veliki sustav, koji su politički podobnici i stvari se neće riješiti smjenom jednih drugima. Druga stvar koju želimo ovdje samo natuknuti je problematika koja se također provlači i u ovoj situaciji, a to je da neki, mislim, mi sad ovdje imamo zastupnike različitih svjetonazora koji smatraju da nešto u HEP-u ne štima i da treba nešto napraviti, ali ti isti zastupnici, neki od njih, bi sve deregulirali, sve privatizirali, sve stavili na tržište i zato trebamo biti izuzetno oprezni u ocjenama kako riješiti ovaj problem, pa se tako iz ovih javnih medijskih istupa može steći dojam da uopće nije dobro da je država intervenirala. Jer sve će tržište samo regulirati. Znači, ono što mi ovdje imamo uistinu je situacija da država intervenira, ali privatno profitira. Ako je tako, pa rješenje je jednostavno, samo se država ne treba miješati. To je poruka tržišnih fundamentalista koji žele iz ove situacije profitirati na način da se država uistinu više ne miješa u energetiku koja je temeljni i osnovni sektor koji treba zaštititi za koga? Za društvenu većinu, ne za PPD ili neku drugu frakciju kapitala koja bi htjela profitirati na način koji je profitirao PPD. Zato smo s pažnjom pratili jučerašnji odbor za gospodarstvo na kojem smo mogli isto tako primijetiti da razne regulatorne agencije, operateri uopće ne obavljaju svoj posao.
pa bi se tako HROTE mogla nazvati bolje Hrvatska tržišno samoregulatorna agencija, zato što je tamo nas upozorio njezin vodeći kadar da oni ništa ne rade nego analiziraju. Pa kaže, mi to pratimo i pokušavamo naći racionalnost u tim kretanjima. Da li nama treba regulatorna agencija koja je analitikom došla do zaključaka koji nisu uspjeli spriječiti činjenicu da će doći ljeto u 6. mjesecu i da će pasti cijena plina. O tome također treba povesti računa. Drugim riječima, proveli smo deregulaciju energetskog sektora i sada u toj tržišnoj utakmici država intervenira samo do jedne stepenice, do jednog trenutka, a nakon toga pušta tržište da odradi svoje i da netko profitira. To nije prvi puta scenarij u Hrvatskoj. Mi smo imali potpore za radna mjesta koje su se dodjeljivale firmama koje su imale više milijunske dobiti. Kladionicama su se davale potpore. Gdje su nakon toga se ustvrdilo da su neki od njih imali ekstra profite. Ali se radnicima danas recimo ne može dati u pravosuđu i državnom odvjetništvu više od 500 eura plaća i tako dalje i tako dalje. Ne bih dužila, Denis će o tome kao i dobar poznavatelj situacije puno više moći reći.